Uskoro bi trebao biti poznat rok do kada se mora riješiti problem postavljenih štandova kod gradske pijace u Lukavcu. Načelnik općine Lukavac, dr. Edin Delić, sa saradnicima je obišao ovu lokaciju, te je tom prilikom istakao da se ovaj dugogodišnji problem mora riješiti, ali da je pri tome nužno postupati u skladu sa zakonom i odnositi se humano. Zanimljivo je da imamo polovinu pijace unutra prazno, dok se po trotoarima redaju prodajni štandovi, od novo sagrađenih do privremenih i zapuštenih. Prostor izvan pijace može se koristiti samo ako je pribavljeno prethodno odobrenje nadležnog organa općine. Vodit će se strogo računa da ovaj postupak bude u skladu sa propisima i da bude transparentan, ističe Delić. Načelnik tvrdi da se nikome neće izdati odobrenje za rad niti na jednoj vanjskoj površini ako je već bez odobrenja postavljen bilo kakav štand. Također apelovao je na sve prodavce da se premjeste unutrašnji prostor pijace te da zajedničkim snagama urede pijačni prostor tako da odgovara namjeni i njihovim potrebama. Već su poduzete mjere da se unaprijedi stanje mokrog čvora na pijaci, a radit će se i na popravci uslova u pijaci kao što je ugradnja frižidera i stvaranje sanitarnih uslova za prodaju mliječnih proizvoda i slično. Prinudne mjere uklanjanja ili kažnjavanja bilo koga su mjere koje općina želi izbjeći koliko god je to moguće. Naime, sankcija nije najbolji način za rješavanje ovog problema, već međusobna saradnja i uvažavanje prodavaca, građana i općine. Općina mora biti služba koja će biti servis i navedeni pojedinačno, ali svako mora snositi svoj dio odgovornosti i ponašati se u skladu sa propisima, kaže Delić. Kažimo i to da sva fizička i pravna lica koja planiraju izuzimati javne površine moraju podnijeti zahtjev nadležnom općinskom organu, a iz općine tvrde da će učiniti sve da se što brže odgovori na te zahtjeve. Ovih dana općina će se obratiti sa saopštenjem i zahtjevom da se uklone sve bespravno postavljene konstrukcije do određenog roka. One konstrukcije koje budu bez odobrenja na javnim površinama bit će uklonjene nakon navedenog roka.